Kratke rečenice s međutim. Umoran sam, međutim moram raditi. Umoran sam, međutim moram raditi. Umoran sam, međutim moram raditi. Htjeli su pomoći, međutim nisu znali kako. Htjeli su pomoći, međutim nisu znali kako. Htjeli su pomoći, međutim nisu znali kako. On ima malo vremena, međutim uvijek dolazi. On ima malo vremena, međutim uvijek dolazi. On ima malo vremena, međutim uvijek dolazi. Kasnili smo, međutim našli smo mjesto. Kasnili smo, međutim našli smo mjesto. Kasnili smo, međutim našli smo mjesto. Htio sam doći, međutim bio sam bolestan. Htio sam doći, međutim bio sam bolestan. Htio sam doći, međutim bio sam bolestan. Pada kiša, međutim mi idemo u šetnju. Pada kiša, međutim mi idemo u šetnju. Pada kiša, međutim mi idemo u šetnju. Siromašan je, međutim sretan je. Siromašan je, međutim sretan je. Siromašan je, međutim sretan je. Ima puno posla, međutim nije pod stresom. Ima puno posla, međutim nije pod stresom. Ima puno posla, međutim nije pod stresom. Imam malo vremena, međutim pomoći ću ti. Imam malo vremena, međutim pomoći ću ti. Imam malo vremena, međutim pomoći ću ti. Bilo je hladno, međutim sunce je sjalo. Bilo je hladno, međutim sunce je sjalo. Bilo je hladno, međutim sunce je sjalo. Umoran sam, međutim moram raditi. Umoran sam, međutim moram raditi. Umoran sam, međutim moram raditi. Htjeli su pomoći, međutim nisu znali kako. Htjeli su pomoći, međutim nisu znali kako. Htjeli su pomoći, međutim nisu znali kako. On ima malo vremena, međutim uvijek dolazi. On ima malo vremena, međutim uvijek dolazi. On ima malo vremena, međutim uvijek dolazi. Kasnili smo, međutim našli smo mjesto. Kasnili smo, međutim našli smo mjesto. Kasnili smo, međutim našli smo mjesto. Htio sam doći, međutim bio sam bolestan. Htio sam doći, međutim bio sam bolestan.
Petio sam doci mejutim biu sam bolestan. Pada kisha mejutim mi idemo u shetniu. Pada kisha mejutim mi idemo u shetniu. Pada kisha mejutim mi idemo u shetniu. Siromašanje mejutim sretanje. Siromašanje mejutim sretanje. Siromašanje mejutim sretanje. Ima puno posla, mejutim nije pod stresom. Ima puno posla, mejutim nije pod stresom. Ima puno posla, mejutim nije pod stresom. Ima malo vremena, mejutim pomoći ću ti. Ima malo vremena, mejutim pomoći ću ti. Ima malo vremena, mejutim pomoći ću ti. Bilo je hladno, mejutim sunce je sjalo. Bilo je hladno, mejutim sunce je sjalo. Bilo je hladno, mejutim sunce je sjalo. Umoran sam, mejutim moram raditi. Umoran sam, mejutim moram raditi. Umoran sam, mejutim moram raditi. Htjeli su pomoći, mejutim nisu znali kako. Htjeli su pomoći, mejutim nisu znali kako. Htjeli su pomoći, mejutim nisu znali kako. On ima malo vremena, mejutim uvijek dolazi. On ima malo vremena, mejutim uvijek dolazi. On ima malo vremena, mejutim uvijek dolazi. Kasnili smo, mejutim našli smo mjesto. Kasnili smo, mejutim našli smo mjesto. Kasnili smo, mejutim našli smo mjesto. Htio sam doći, mejutim bio sam bolestan. Htio sam doći, mejutim bio sam bolestan. Htio sam doći, mejutim bio sam bolestan. Pada kiša, mejutim mi idemo u šetnju. Pada kiša, mejutim mi idemo u šetnju. Pada kiša, mejutim mi idemo u šetnju. Siromašanje, mejutim sretanje. Siromašanje, mejutim sretanje. Siromašanje, mejutim sretanje. Ima puno posla, mejutim nije pod stresom. Ima puno posla, mejutim nije pod stresom. Ima puno posla, mejutim nije pod stresom. Ima malo vremena, mejutim pomoći ću ti. Ima malo vremena, mejutim pomoći ću ti. Ima malo vremena, mejutim pomoći ću ti. Bilo je hladno, mejutim sunce je sjalo. Bilo je hladno, mejutim sunce je sjalo.
Bilo je hladno, međutim sunce je sjalo.